E, ja više doma sad. Šta se živo? Gdje se prošli kako se treba? A koji čepić je čepić? Koji ti misli? Slijedom proglašenja juniorskih formacija. Drugo mjesto zauzela je formacija sa startom brojem 107, Panda i Zagrebačkog grupe drugog Panda. I prvo mjesto je osvojila formacija sa startnim brojem 108, Rock'n'Roll gimnazija 1 i Rock'n'Roll gimnazija. Pa. A i naš, ovo je šešće, rijeđe. Ajmo, evo Niče, zadnji izlaziš. Ajde. Koliko si?